Iđe ljudi, ja sam Felix Bundalo vodič i mi se sad nalazimo u Crnoj Gori u Igalu i sad ću da vam pokažem dosta toga u Igalu. Pratite me. I ovdje možete kupiti razne stvari kao na primjer slike, med, čak ima i zadule da kuvanih kukuruza, pečenih, pa možete kupiti dosta toga. I ovo ovdje je glazni bar La Bamba. I ovdje je svako večer neko drugi pjeva. Noćas je bio Aša Lukas, a danas su Rimski i Korona. I ovo je jedna od najpoznatijih plaža u Igalu, zove se La Bamba. I ovdje imate more i za neke koji ne vole da skupaju moru, imate ovdje i ovaj mali bazen. I ovdje možete iznajmiti ležaljku sa suncobranom i baldahine sa zavjesom. Ovo je Mustang od brze hrane People's. I ovo ovdje imate jedan dobar plaž. Čak i moj kameraman izašao zato što je imao saobraćajku u Bosni. I ako volite trke sa formulama, ako dođete ovdje u Igalu, možete čak i da strkate u formulama. Nalazimo kod jednog specijalnog mjesta u Igalu i pratite me, mada je sad zatvoreno, pa ćemo samo doći do kapije. Evo, nikad u svom životu nisam vidio da ima drvo na postazi. Mi se nalazimo ispred Titove vile. Ne znam da li se znali da je ovdje Tito dok je bio živ dolazio samo 4 puta,
i da mu je dolazio u posjetu sadašnji kralj Engleske Charles. I to bi bilo to od današnjeg obilaska igala i mi ćemo sad ovdje da završimo ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ćao, pratite me na mom YouTube kanalu.